Iako je najava zabrane najtanjih plastičnih vrećica zvučala bombastično i ulijevala optimizam da će se napokon smanjiti količina plastičnog otpada, kada se zagrebe ispod površine, stvari nisu ni malo sjajne. Što više, pitanje je kakve će uopće rezultate ovaj zakon polučiti. Već u startu nisu zabranjene sve plastične vrećice. Riječ je o plastičnim vrećicama koje su tanje od 50 mikrona, odnosno mikrometara. Sve deblje plastične vrećice i dalje će se moći koristiti, budući da se one mogu višekratno koristiti za razliku od tanjih vrećica. Odluka je na snagu stupila, kao što ste rekli, 1. siječnja ove godine temeljem Zakona o gospodarenju otpadom, a u skladu sa regulativama o plastici za jednokratnu upotrebu na razini Europske unije. Svi oni koji su ranije nabavili te vrećice smiju ih i dalje koristiti uz dokaz eventualnoj inspekciji o datumu kada su kupljene. I tu nije kraj. Kud je zabranjen samo mali dio plastičnih vrećica, to još nije zabranjen svima. Ono što je isto tako važno napomenuti, da se ta zabrana ne odnosi na primjerice slastičarnice, mesnice, ribarnice, tržnice itd. Dakle, lagane plastične vrećice će se u tim prodajnim objektima i dalje moći koristiti. Dakle, zabrana se isključivo odnosi na trgovine koje ne prodaju hranu. Dakle, na trgovine odjećom, obućom, ljekarnje, knjižare i slično. 6 mjeseci od donošenja čekali smo da zakon stupi na snagu, a sada, kada je istupio, čini se da samo maže oči, jer ništa se konkretno neće dogoditi ni promijeniti. Naš sugovornik ističe kako postoji niz razloga za ovakav zakon. Još u srpnju prošle godine je donesena na snagu zabrana korištenja ostalih plastičnih, odnosno prodaje i korištenja ostalih plastičnih materijala koje ste vi naveli. Isto tako, 15. srpnja prošle godine je Sabor i donio odluku o zabrani korištenja laganih plastičnih vrećica, samo što smo čekali pola godine da ta zabrana zapravo stupi na snagu. Kao što smo već rekli, riječ je o plastičnim proizvodima za masovnu upotrebu koji se koriste u puno većoj mjeri nego što su ovi ostali plastični predmeti, pa je to dijelom sigurno jedan od razloga, ali u Hrvatskoj isto tako postoje proizvođači laganih plastičnih vrećica koji zapošljavaju veliki broj ljudi, pa naravno da postoji mogućnost da je to jedan od razloga. Zakon definitivno neće omogućiti da se značajnije smanji korištenje plastičnih vrećica, a time i količina koja završi u prirodi, jer je uglavnom nepropisno odložena. Udruga Zeleni Osijek trudi se educirati građane o ovoj problematici što je više moguće. Recentno smo proveli projekt Obrazovanje za održivi planet, koji bi usmjeren na educiranje mlađih dobnih skupina o održivom razvoju, a trenutno sudjelujemo u projektu pod nazivom Jedro, koji sinergijskim pristupom nevladinih organizacija i obrazovne institucije, kojemu je cilj proučiti nedostatke javnih politika i kroz ispitivanje javnog mijenja, proučavanje politika, zapravo donijeti smjernice za poboljšanje tih javnih politika, uključujući i održivo gospodarenje otpada. Koliko je plastika problem, koliko opterećuje okoliš, ali i nas ljude, poprilično plastično dočarava i ova informacija. Posebno su šokantni podaci istraživanja sveučilišta u Newcastle u Australiji, koji govore da postoji velika mogućnost da tjedno u naš organizam unesemo oko 5 grama plastike. Dakle, to je količina proporcionalna plastici u jednoj kreditnoj kartici. Dakle, mi godišnje praktički pojedemo oko 250 grama plastike. Pa ako vam već nije stalo do prirode i životinja, pomislite što radite sebi, bespotrebno koristeći plastiku ili neprimjereno je odlažući. A tako je jednostavno smanjiti korištenje, zamijeniti prihvatljivijim materijalima i pritom se osjećati bolje.